Od davnina godišnja doba mijenjaju se čudom nekih sila. Dugo nismo znali da ta ljepota posao je vila, ali najveće nam čudo pak jesen zlatna dariva. Kada žetva bliži se, svoje tajne jesen otkriva. Ove godine, na dar, mjesec puni plav, svjetlošću će svojom obasjati put pravi, put do od davnina izgubljenih stvari. Zvončica i izgubljeno blago. Sad je časa grimizna odjela, sad već lišće zlatnom bojom sja. Sad se jabuke sa grana tresu, sad već vjetar puhat hladno zna i studen nas obavija. Tlo ujutro ko da ljubi magla, dim u zraku stvara bijeli trak. Znak je to da vrijeme je za žetvu, zrele voćke, sladak miris zrak. Već stiže nam na prag. Da vjeruješ u sebe ti, i tko si uvijek htio biti. Srce svoje otvori, tvoj će duh poletjeti. Kada dođe nam jesen, svaki list nastavo svom. Divno sjaj, gledaj to, skupa mi letimo. To! Da, dobro je, odlično! Ne!